Što mislite, tko je izgledni pobjednik na ovim izborima, kako sada stvari stoje? Ako gledamo analitički, matematički, linearna algebra, da tako kažem, ulazeći osjećaje, HDZ još uvijek ima veće fiksno biračko tijelo i to su disciplinirani birači, a ti birači se ne izjašnjavaju do sada u anketama za koga će. Tako da će HDZ proći bolje na izborima nego što ankete pokazuju. Zbog fiksnog tijela, zbog discipline, padala kiša, snijeg, sjekir, oni izlaze na izbore. Recimo, moji glasači nisu takvi. Ako je ružno vrijeme, oni će ostati doma, Ljubo je dobar, ali neću se sada ići na hladno vrijeme. SDP mora biti malo aktivniji u svojoj politici jer on će relativno opadati, jer on ima manje biračko fiksno tijelo, ali više ima varijabilno. Ali je privukao to varijabilnog tijelo koji će glasati ili ne za SDP, SDP mu mora nešto konkretno i uvjerljivo ponuditi, što smo mi radili za izbore 2007. godine. Tako da smo mi od jednog fiksnog tijela dovukli skroz do 35%. Sad je pitanje koliko će od tog varijabilnog tijela svojom retorikom, programima, ponašanje, body language-om privući SDP. Dobro ste mi opisali stanje, ali mi niste odgovorili na pitanje. Bit će blizu. Opet ovisi o postotku izlaska. Što je veći postotak izlaza, sad neće to ići toliko na konto SDP-a, više će ići ne možda, nego sasvim sigurno više će ići mom bloku, trećoj opciji. Tako da ćemo sve što više ljudi izlaze na izbore, dijelit će SDP i moj blok. Lesar? Lesar ima dosta dobru priču, nema široku priču i on će imati kojeg zastupnika u Saboru, samo njega će kampanja iscrpiti zato što nema iza sebe jaku pripremu. Tako nema široku pripremu. On njegova je više manje nastupa kao one man band, nema jako back office, kako se kaže hrvatski, koji priprema materijale, nema širinu, ali ima zanimljive teme za glasače. I sad sljedeća istraživanje osjećaja glasača će pokazati da li raste, ako ne bude rasta, onda znači da ide u stagnaciju. U svakom slučaju on predviđen ulaz u Sabor, kao i Kerum, kao i Kukurinu, tako da će biti dosta pojedinačni sitni.